To je hrabrost. Ili to snaga koja nas tjera da idemo dalje i kad su sve nade izgubljene. Ili je to možda volja da slijedimo svoje snove za avanturama, bez obzira koliko one bile opasne i nepredvidljive. Kadmo i Europa će se suočiti s mnogim opasnostima na svom putu do cilja. Europa, gdje si? Vrati se! Hoće li biti dovoljno hrabri i snažni da svladaju prepreke koje su pred njima i ostati vjerni svojim snovima sve do kraja? Kadmo i Europa. Priča o Kadmu i njegovoj sestri Europi započinje u drevnoj zemlji Feniciji. Kralj Agenor vladao je tom zemljom sa svojom kraljicom Telefasom. Imali su kćer koja se zvala Europa, te tri sina, Fenika, Kilika i Kadmo. Imaš li problema s ravnotežom, a, brate Kadmo? Moraš još vježbati. Ona kravica je ništa usporedbi sa bikovima na kojima ćeš jahati sutra. Mislim da mi je dosta za danas. Ti nećeš ići na sutrašnju svečanost. Ali oče! Još uvijek nisi dovoljno dobar. Jedan feničanski princ ne smije pokazati strah pred svojim narodom. Kadmo, tvoje će starija braća jednog dana vladati svojim kraljevstvima. Kako da tebi dam prijestolje kad nemaš dovoljno hrabrosti da budeš kralj? Princeza Europa. Što? A zašto si tako neobično odjevena? Ma, samo sam htjela ići na svečanost, majko. Zadnji put kad si samo išla na svečanost, kraljevi su te vojnici tražili 5 dana. Htjela sam doživjeti nekakvu pustolovinu. Princeze nisu rođene za pustolovine. One se uče pristojnom ponašanju i paze na dostojanstvo svoje krune. Kadmo, ti ćeš ostati ovdje i pripaziti na svoju neobuzdanu pustolovnu sestru. Majko! Ako ne možeš obuzdati bikove, Kadmo, pokušaj obuzdati našu sestru. Nemoj ih slušati. Što oni znaju o snovima, o pravim avanturama kao nas dvoje? Ma da, Europa. Jesam li ti ispričala svoj san? Koji? Sanjala sam da jašem predivnog bijelog bika u nepoznatoj zemlji, daleko od našeg kraljevstva. Vidjela sam tako predivne pejsaže i upoznala mnoge čudesne narode. Bijeli bik, baš kao u mom snu. Čuo sam da bijeli bik pripada moćnom Zeusu. Moramo ići na svečanost. Suđeno mi je da zajašem tog bika. A ne, mi nećemo ići nikuda. Hajde, Kadmo. Znam da i ti imaš snove kao ja. Ti želiš biti kralj koji će se boriti sa zvijezdama i vladati mudro. Ali to nije moguće ako ostaneš ovdje zaključan. Ja neću biti kralj poput naše braće. Snovi. To će i ostati Europa i ništa više. Iza ovih zidina čeka nas beskrajan svijet. Što to radiš? I želim ga vidjeti. Nemoj! Zabranili su nam da... Obuci ovo tako da nas niko ne prepozna. Dođi, pronaći ćemo tvoje kraljestvo. Europa, vrati se! Europa. Ovim putem. Stotinu zlatnika onome tko je hrabar da zajaše bijelog bika. Najopasnija zvijer u čitavom kraljevstvu. Ja sam Fenik, budući vladar Fenicije.
Ja ću ga zajahati. I ja ću zajahati i uzeti za kućnog ljubimca. Ništa nije tako zabavno kao kad smrtnici prave budale sami od sebe, pokušavajući pobijediti zvijer Božju. Hajdemo, ljudi! Sigurno ima netko tko bi želio 100 zlatnika. Ja ću jahati bijelog bika. A, evo hrabrog momka. Ovaj mladi ratnik želi jahati bijelog bika i osramotiti sve vas. Sestro, nemoj. Možete ubiti. Moram ga zajahati. To mi je suđeno. Sjećaš me se? Jahala sam te u snu. Ko je taj hrabri mladi ratnik? Možda se san ipak ostvaruje. Što je tom biku? Zar ne može odbaciti tog slabića? Pa ako ne želi jahati, pružit ću mu doživljaj koji sigurno neće zaboraviti! Djevojka! Vrati se! Taj bik pripada Zeusu! Beniče, Kiliće, uhvatite tog bika i dovedite svoju sestru. Kadmo, ti si kriv za ovo. Nazvat ću te sudbina. Vodi me na kraj svijeta, sudbino! Kažeš da je to čarobni bik poslan od bogova? Da, vaša visosti. Taj bik pripada Zeusu. Zato ga nitko nije mogao jahati. Ti si kriv za sve, Kadmo. Trebao si paziti na nju. Moramo je pronaći prije nego razmjesti moćne bogove. Peniče, jaši na jug, Kiliće na sjever. I ne vraćajte se dok ju ne pronađete. Zar ne svaćaš, oče? Neće ju nikada pronaći. Krenula je na bijelom biku preko Sredozemnog mora. Glupost! Sad je dosta, Kadmo. Vrati se u palaču! Ne mogu samo čekati. Moram nešto poduzeti. Kadmo je znao da nikad neće imati svoje kraljevstvo ako se usprotivi ocu. Ali svoje snove o vladanju ostavio je po strani kako bi pronašao svoju sestru. Božice Ateno, ako me čuješ, preklinjem te, čuvaj moju sestru i pomozi joj da se vrati kući. Ateno. Bogovi pomažu onima koji si sami žele pomoći. Reci mi što da učinim. Nisam poput svoje braće i svoga oca. Nisam ni hrabar, ni snažan. Čovjek se ne rađa s hrabrošću, Kadmo.
pronađe u sebi kad ga sudbina zazove. Zapamti to i uspjećeš. Neka ti vjetrovi budu naklonjeni kadmu. Europa je jahala Zeusovog čarobnog bika preko velikog sredozemnog mora. Došla je na obale nepoznate zemlje. A Kadmo ju je i dalje tražio. Bijeli bik. Europa je putovala dalekim prostranstvima, a priča o djevojci na čarobnom biku širila se drevnim kraljevstvima. Eno, ona dolazi. Djevojka koja jaše Zeusova bika. Ha, dolazi ovamo. Šta je ovo? Ova djevojka preživjela je. Prešla je veliko more i usudila se izazvati me. Ovoga puta će vidjeti čije bijes izazvala. Vrati se, sudbino, vrati se. Jeste li vidjeli djevojku koja je jaša velikog bijelog bika? Jesmo, jesmo. Prije dva dana prošla je ovuda. Iscrpljen si. Odmori se kod nas. Ne mogu se odmarati dok ju ne pronađem. Kojim je putem otišla? Odjahala je u veliku pustinju koja je prepuna opasnosti. On je lud. Oni koji su hrabri i u druge ponekad uljevaju hrabrost. Mada Kadmo nije znao da nije sam na ovom putovanju. Ti si onaj kojeg zovu Kadmo? Jesam. Naš narod zna legendu koja govori da će preko mora doći veliki vođa koji će nam pomoći ubiti strašnu zvijer koja nas je prognala iz doma. Mi se ne možemo boriti jer nismo ratnici, pa smo pobjegli. S licem punim ožiljaka koji nas podsjećaju na naš gubitak. Sada lutamo ovom pustinjom i čekamo na onoga koji će ubiti tu zvijer i odvesti nas našim domovima. Pronašli ste pogrešnu osobu. Ja nisam vođa i ne mogu se boriti s čudovištem. Moram pronaći svoju sestru. Nestaju. Europa! Gdje si? Ne mogu dalje. Moram malo leći. Ustani, Kadmo. Ako legneš, sigurno ćeš umrijeti. Ali izgubljen sam. Sve je beznadno. Beznađe zaslijepi srce kao što pijesak zaslijepi oči. Skupi hrabrosti da vidiš što te čeka, Kadmo. Europa! Zar je to priviđenje? Ne, Kadmo. Ali požuri ili će to postati. Europa! Kadmo!
Oprosti mi što me bogovi nisu učinili hrabrim da te spasim užasa. Atena! Ne krivi bogove za svoje postupke, Kadmo. Ti si puno hrabriji nego što misliš. Prešao si nemirno more i opasnu pustinju kako bi pronašao svoju sestru. Ali i da je još uvijek živa, ja se ne mogu sam boriti sa čudovištem. Nemam oružje, nemam vojsku, samo nekolicinu pustinjaka koji su uplašeni kao ja. Jedan čovjek može ohrabriti mnoge, samo ako pokaže volju da krene u borbu. Ali ti si božica rata. Zar mi ne možeš dati hrabrost i potrebno oružje kojim ću pobijediti strašnu zvijer? U tebi je svo oružje koje ti treba, Kadmo. Idi i pronađi svoju sudbinu. Ateno, čekaj, vrati se! Vrati se! Protiv zvijeri se sam ne mogu boriti. Ako želite svoje domove i vi mi morate pomoći, odagnajte svoje strahove i pridružite mi se. Sretno ti je bilo, Kadmo. Europa! Ostavi moju sestru na miru! Se hrabrost pokrenula, Kadmo. Dokazao si da si ti hrabri vođa kojeg smo čekali. Ostani s nama da izgradimo veliki grad. Kadmo je svladao sve prepreke na koje je naišao i u sebi pronašao hrabrost da povede narod kao pravi kralj i mudar vođa. Uz pomoć pustinskih nomada stvorio je veliko kraljevstvo Tebu, a Europa je nastavila istraživati svijet i došla do velikih otkrića, tako velikih da je stari kontinent u njenu čast nazvan Europa. Kadmu i Europi snovi su se ostvarili, jer bijahu odlučni i hrabri.
Glasovi: Dušan Bućan, Zrinka Antičević, Zijad Gračić, Sunčana Zelenika, Berislav Tomičić. Snimatelj: Marko Ćirić. Tonska obrada: Dražen Gavrilović. Režija: Marina Tetarić-Prusec. Studio Anić, Sinkro, Zagreb 2005.